Dobro večer i pozdrav svima. Evo nas u još jednoj emisiji Novi Horizonti, još jedan utorak. Drago mi je da se i danas vidimo i družimo. Moje ime je Leonard Dolenec i dobrodošli. Današnja tema su psihičke sposobnosti ili intuitivne sposobnosti ili mentalne sposobnosti, kako god želite, ima više naziva. Ja se inače bavim tehnikom theta iscjeljivanja. Ja sam i praktičar, znači kao i terapeut radim i radim tečajeve. O tome ćemo reći nešto malo još na kraju emisije. I bavim se Novim Horizontima. To me isto zanima, radite emisije, snimate videe. Na kraju ću ostaviti svoj kontakt, pa možete, ako već niste, možete pogledati moj kanal na YouTube. Evo, sad još da kažem koju riječ na početku. Pozdrav svima, evo vidim tu da već da koristite ovo chat polje sa strane. Ne moram to ni govoriti onda, svaki put kažem dobar dan, kako ste. Ako želite nešto reći, komentirati, slobodno napišite u chat polje sa strane. Sad ste me već preduhitrili, pa to je baš dobro, sjajno, tako je naravno, to je baš sjajno. Dobro, eto, sad smo to riješili. Ako imate nekih pitanja, slobodno pitajte ovdje, neka bude kratko jasno da mogu uspjeti odgovoriti. Ako ne stignem odgovoriti, onda mi kasnije pošaljite nekako elektronički preko maila, preko Facebooka ili telepatski mi pošaljite. Evo, danas ćemo o tom isto razgovarati, znate, telepatija. Pa mi tako pošaljite pitanje. Dobro, ovo je bio mali uvod. Prvo, moram reći da već neko dulje vrijeme se spremam govoriti o ovoj temi. I moram reći da ova tema, znači, te psihičke sposobnosti, znači telekineza, telepatija i ovo ostalo, da je to jedan od glavnih razloga zašto sam ja ovdje. To je jedan od glavnih razloga zašto sam ja ovdje, zašto sam ja krenuo ovim putem, duhovnim putem, zašto sam ja krenuo na theta iscjeljivanje. Jedan od glavnih razloga je to. Kada sam opisao na internetu, opisao sam tečaj telekineze. Ja sam to proučavao godinama i to me zanimalo. Onda sam vidio theta iscjeljivanje. Jedan od tečeva u theta iscjeljivanju i to se isto radi. I onda sam tako krenuo sa thetom, ali onda sam u međuvremenu otkrio jako puno drugih stvari, znate. Jako puno drugih stvari, dubljih, sa više smisla, sa više, kako da kažem, otkrio sam puno toga. Znači, dalje se naravno zanimam za ovo o čemu ću danas govoriti, ali sam, hoću reći da sam onda otkrio kako mogu iscijeliti sebe i druge, kako mogu pomoći drugima, kako mogu maknuti mentalna ograničenja, blokade, prepreke, strahove kod sebe i kod drugih, kako mogu pomoći drugima da osvijeste da mogu sve. To su samo neke stvari koje sam otkrio. Tako isto, evo, samo da kažem, ako netko iz nekih krivih razloga ili nekih drugačijih razloga krene nekim putem, nema veze, neka krene tim putem. Nedavno sam pričao s prijateljem kako je, on rekao je da bi htio krenuti u duhovnost zbog novaca. To je u redu, tko zna šta će on otkriti još. Na putu do svog cilja šta će još otkriti, šta će spoznati. Tako evo, znači, ja sam već nekih 8 godina, malo više, interesiram za telekinezu, za sposobnost micanja predmeta bez dodira, svojim mislima ili svojom energijom. Interesiram se za to jako dugo i jedno sam rekao, kako sam tu i tamo sam to ono malo doma prakticirao, vježbao, nešto sam pokušavao. I rekao sam, malo više ne ide, osjećam u sebi puno blokada, osjećam da ne mogu, da me nešto koči. I onda me, eto, put me doveo na theta iscjeljivanje. Jer kroz theta ja mogu pronaći i maknuti doslovno svaku od tih blokada. Doslovno svaku. Ko me sprečava da ja pomaknem neki predmet, ili da ja iscijelim nekog od raka, ili da ja prođem kroz ovaj zid ovdje, ili da ja donesem osmijeh na lice od nekog drugog. Na lice puno ljudi želim donijeti osmijeh. I tako, znači, mogu maknuti sve blokade, sve neke prepreke koje mi to onemogućavaju ili otežavaju, to mogu maknuti kroz teta iscjeljivanja. Uglavnom, eto, danas ću malo govoriti o tome svemu. Ovdje spremio sam neke slike,
jedan filmić na kraju, da malo prođemo kroz to što se događalo kroz zadnjih 50-100 godina, ili zapravo u novije vrijeme. Uglavnom, većina slika je iz novijeg vremena. Danas ima puno ljudi što mogu, kako da to kažem, mogu utjecati na ovu stvarnost, znate? Mogu utjecati na ovu stvarnost sa svojim mislima, sa svojom namjerom, sa svojom energijom. Odite, ako želite, odite na Tibet, u Indiju, tamo ćete vidjeti puno tih stvari. Nažalost, evo još se kao, iako se to smanjuje, ali još se vjeruje da to je nemoguće, da to nije normalno. Pa šta ti Leo pričaš, pa da je to moguće, to bi bilo na vijestima. Ne, to nije zanimljivo. Dok netko pomiče čašu sa svojim mislima. To nije zanimljivo. Kada se ljudi ubijaju, to je zanimljivo. Kada ljudi nemaju šta jesti, to je zanimljivo. Psihičke sposobnosti nisu zanimljive, zato nisu na vijestima. Eto. Zato nisu na vijestima. Ali događa se, vjerujte mi, događa se jako puno toga danas. Pogotovo kroz prošlih nekoliko godina. I sad tek što će se događati kroz sljedećih 5 godina, 10, 20. To su čuda. To su čuda. Znači, više nije ono, više... Ne možemo više biti staromodni, znate. Da govorimo da nešto nije moguće. Kada stvarnost i iskustva i ono što se događa u ovom 21. stoljeću nam pokazuje da je sve moguće. Pa eto, onda ajde da prođemo sad ove neke slike. Pripremio sam neke ljude, znate, kroz prošlost, koji su bili uspješni, koji su izvodili svakakva čuda. Kasnije ćemo objasniti da to zapravo i nisu čuda, da je to sve u skladu sa prirodom. Evo, prvo imamo Daniel Douglas Home. Znači, on je bio negdje, ja mislim, 18. 17. stoljeće. On je letio. Čovjek je letio, jedan od mnogih. Čak sam čitao isto puno o svećenicima kroz povijest koji su isto znali levitirati i letjeti. Samo što je taj Daniel Douglas Home, on je govorio da on levitira pomoću svojih prijatelja, da ga neke duhovi ili neke duše, da ga oni dižu u zrak i da tako on levitira. Ima čak jedno se snimilo kako sa jedne zgrade u drugu zgradu. Ide čovjek kroz prozor i ode u drugi prozor. Tako da evo, on je jedan od onih koji su letjeli, koji su levitirali. Čak i danas imamo neke koji to rade, koji su sada, evo imamo, sad sam se sjetio, znači ima Zlatko Sudac. Mnogi ste čuli od vas za njega, svećenik i karizmatik, jako nije baš neki tradicionalni kršćanski svećenik, ali dobro. On je mnogo puta levitirao, on je izvodio, svašta je izvodio. Popravljao je stvari, znači ne fizičke, sa svojim mislima, sa svojom energijom. Uspio je popraviti neke stvari koje su pukle, koje su se, znači staklo, komad stakla bio je u komadićima, on ga je popravio. Stavio je ruku preko i eto, promijenio je stvarnost. Dobro, da idemo dalje. Što dalje ovdje imamo? Yuri Geller, on je jedan od najpoznatijih. Kroz prošlih 20-30 godina, on je, kao što vidite na slici, mogao je savijati žlice, vilice. To je često asocijacija na telekinezu ili psihokinezu. To se u novije vrijeme se zove i psihokineza. Znači, jako dugo je bio poznat i slavan zbog toga. Zbog savijenja žlica, vilica, ključeva, ali je radio puno više. Mogao je popraviti satove koji ne rade. Jedan put je zaustavio lift, znači dizalo, svojim mislima. I onda ako želite čitati knjigu o njemu, to ću ostaviti kada će ova emisija biti na YouTube-u. Zapravo onda ću ostaviti puno ovih dokumentaraca i videa i filmova što se tiče ovoga svega. Onih realnih, onih koji imaju pozadinu, a ne onih koji su mađioničari ili šta ja znam šta. To je druga stvar. Kada će ova emisija biti na YouTube-u, onda staviti ću puno tih dokumentaraca pa se možete pogledati. Sada ne bi stigli da to sve puštam ovdje. Imamo dalje Nina Kulagina. Ona je bila jedna ruska domaćica, ona je isto jedna od najpoznatijih u cijelom svijetu, mogla je micati predmete svojim mislima. Puno testova su provodili sa njom i u svakakvim uvjetima da se njoj vjere da je to stvarno što ona radi. I uvijek je uspjela. Jedan put je čak radila i neke druge stvari. Znate, to je zanimljivo. Kada kažem reći telekineza, to puno toga obuhvaća, znate, to obuhvaća da možemo promijeniti. Možemo promijeniti i ovaj materijalni svijet, možemo promijeniti molekule u ovom materijalnom svijetu.
možemo utjecati na ovaj materijalni svijet. Ona je jednom svojom energijom zaostavila srce od žabe. Znači, srce od životinje od žabe zaostavila svojom energijom, svojim mislima. Jedan put je jednog kamermana ismijavao joj kako da ona to što radi, da to nije stvarno, da je to prevara. I onda ga je opekla ovako ovdje po vratu sa svojim mislima. To je jedan od glavnih razloga zašto to nije baš jako razvijeno, ove sve sposobnosti, telekinesa, telepatija i tako to. O tome ću govoriti malo kasnije. Evo da vidimo još ovdje ljude neke koje su svašta izvodili. Imamo neke domaće ljude, pa da, pa nismo ni mi bez veze. Imamo ovdje na Balkanu isto neke ljude koje mogu svašta napraviti. Neki ste možda čuli za njega, Biba Struja, tako mu je nadimak. Znači, on ima sposobnost elektrokineze. To su inače nazivi, znači pirokineza, elektrokineza, atmokineza, zavisi o čemu se radi. On je imao sposobnost, on ima, mislim da je živ, elektrokineze. On može propuštati elektricitet, električnu energiju kroz svoje tijelo. Kada se rukujete s njim, može vas stresti onako malo, znate. Ili može uzeti žarulju i onda ona svijetli po njegovoj volji, kada on to želi. Ili poznat je po tome, isto ima na YouTube puno primjera kako je stavio, uzme vilice, ovako drži ih i hrenovku stavi gore, ili kobasicu ili nešto, ispeče to kroz struju. Struju pusti kroz vilice i ispeče, evo, čovjek se napravi večeru, uštedi na struji. Svi mi to možemo, da, tome ću uskoro govoriti, svi mi možemo s ove sposobnosti imati i razviti. To je ono što mene zanima, to je ono... Zašto sam ja ovdje? Glavni razlog zašto sam ja ovdje? Zbog tih sposobnosti. Ja znam da moj život se oko toga vrti. Ali ajmo dalje. Imamo, znači, imali smo sad Biba Struja. On je iz Srbije. Imamo sad jedan momak, jedan dečko iz Bosne. Kristijan se zove. On može predviđati vrijeme kroz sljedećih mjesec dana, povezan je sa vremenom. Ja mislim da će on u budućnosti imati sposobnost atmokineze. To je sposobnost kada možete kontrolirati vrijeme, kada možete micati oblake, kada možete stvoriti kišu ili zaustaviti kišu i tako to. Znači, on može jako dobro predvidjeti vrijeme, povezan je sa vremenom, obožava gledati van nebo i povezati se sa vremenom. I još jednu sposobnost ima. Unatrag, znači 100 godina, zna točno kalendar na pamet. Ako mu kažete 15. travanj 1893. on zna točno koji je to dan, je li to utorak, srijeda, petak. Znači ima cijeli kalendar u svojoj glavi. A ne znam eto kako, teško je sve objasniti, ali znam jednu stvar, da ima puno fenomena koje znanost ne može objasniti. Ima puno fenomena koje znanost ne može poricati, ne može reći da to ne postoji, da to nije istina, kada je to istina. Imamo ovdje jednog čovjeka koji zove ga ljudski kalkulator iz Njemačke. Znači može, u roku od nekoliko sekundi može izračunati ogromne količine brojeva, matematičkih funkcija. Može to, ima to u svojoj glavi, ne znam kako. Možda eto, znate neke ljude koji čitaju knjige samo da okreću stranice. To je isto jedna zanimljiva sposobnost. Znači, postoje neki ljudi koji čitaju knjige samo da okreću stranice. Meni je to nešto slično, evo kao što on radi. Ima u glavi te neki sistem da može izračunati doslovno bilo što. Skoro pa bilo što može izračunati u svojoj glavi. Samo treba nekoliko sekundi. Brži od kalkulatora čak, nekada. Onda, poslije njega imamo još. Ovo danas što sam napravio samo su neki od njih, znate, ima jako puno ljudi, pogotovo danas, i pogotovo ono što se ne zna, što ljudi rade, oni filmovi koje smo gledali, to postaje stvarnost sve. Imam ovdje jednu curicu iz Vijetnama koja ima sposobnost pirokineze, znači može mislima zapaliti stvari, otopiti stvari, može... Nekoliko puta je nešto zapadala, nekoliko puta je utjecala na neke predmete koji su, na primjer, od plastike, da se otope, da se rastale.
povezana je s elementom vatre na neki način i može otopiti stvari, može zapaliti stvari. Njezini roditelji su rekli da gdje god su se selili i premještali, uvijek je bilo nekih problema sa vatrom i često puta su ju snimili i vidjeli kako ona to radi. Kako? Eto, ne znam kako. Ali imat ćemo jedan video na kraju koji će nam pomoći u razumijevanju toga kako bi se ovo sve moglo događati. Imat ćemo jedan video na kraju. Evo, ovo su bili, znači, neki od tih ljudi što su živjeli ili što žive i što to sve mogu napraviti. Ja znam da je to sve moguće. Sad evo, možete slobodno postaviti neka pitanja na temu svega ovoga. Ako vi nemate nekih pitanja, ja već znam koje bi pitanje mogli postaviti. A to je, zašto to nije rasprostranjeno? Zašto to svi ne rade? Zašto to svi ne mogu? Prva stvar, svi mogu sve. To je prva stvar. Druga stvar, što sam se naučio kroz tehniku teta iscjeljivanja, kako bi se pripremili da koristimo neke od ove sposobnosti, da možemo, znači, levitirati, možemo pomicati vodu ili zalediti vodu, ili možemo razvijati telepatiju, slati misli jedni drugima, možemo gledati na daljinu, možemo, znači, ja odem sad sa svojim mislima izvan ove zgrade i vidim što se događa preko u sljedećoj zgradi, ili u drugoj državi, ili gdje god, u svemiru. Bila je jedna osoba koja je, znači, bila je slijepa, ali ona je vidla. Ona je govorila ljudima kako ide gore u svemir i kako vidiš sve što se događa. I onda su oni rekli da to nije istina. Jedan put su jedni ljudi išli testirati. Ajde ti ako sve vidiš, ako sve znaš, odi gore do jednog tamo satelita koji smo mi postavili i reci nam serijski broj od tog satelita. I ona je to napravila. Taj ogromni dugački broj, ona ga je rekla točno. I onda su vidjeli da je to istina što ona radi. I sad je trenutno na proučavanju, radi neke eksperimente s njom i tako to. Kao i s nekim drugima, znate. Evo, to je, znači, to je prvi od razloga zašto to ljudi nemaju rasprostranjeno, zašto to nije često. Strah! Što kada bi stvarno to sve mogli raditi? Bojimo se. Uzeli bi nas, zatvorili bi nas, radili bi eksperimente na nama, možda bi rekli da smo drugačiji, da smo frikovi. Znači, strah je jedan od razloga koji blokira naše intuitivne sposobnosti, naše psihičke sposobnosti da zažive, da se ostvare. Ali sada ću ja nešto reći na tu temu. Imamo ovdje komentar, istina, to i rade. To i rade, da, ali zamislite kada bi bilo puno takvih ljudi, to ne bi više mogli raditi. I to više ne bi im bilo to tako zanimljivo. Kada bi u svakoj državi bilo 100, 200, 300, 1000 ljudi, kada bi na cijelom svijetu bilo 10, 20, 30, 50 tisuća ljudi koji to mogu raditi. I kada bi, znači, taj broj bi se povećavao kao što se sad i radi, to ide samo od sebe, to je evolucija, to se sada događa u ovoj godini i u sljedećih nekoliko. Neće više to raditi. Nemaju oni toliko mjesta za sve nas koji možemo to sve učiniti. Tako da, to se do sada radilo zato jer je to bio fenomen, to je bilo rijetko, to je bilo, kako on to sada može? Ajde da mi njega proučavamo. Ali to više neće biti tako. I drugi od razloga su, imamo negativne emocije u sebi, nemamo čiste misli. Onda to ne možemo napraviti. Naprimjer, zamjeranje. Mnogi od nas zamjeramo drugima, ljutimo se na druge, lako planemo. Zamislite da imate sposobnost telekineze, da se s nekim posvađate i da mu napravite nešto jako loše. Ovo sad može zvučiti kao neka maštarija, joj dobro, kada bi bilo. Ali stvarno se zamislite da imate tu sposobnost da možete pomicati bilo koji predmet, ljude, auto da možete pomicati. I ljudi kako su danas, kako, znači, ljute zamjeraju, osuđuju, svašta pričaju, svašta misli o drugima, imaju predrasude. Ovaj svijet, znači, pa ne bi dugo izdržao, nastao bi kaos vani. Zamislite da svi imamo telepatiju, jako razvijenu telepatiju, da znamo sve točno što svaka osoba misli o nama. Pa ne bi više bilo prijatelja, ne bi imali prijatelje.
trenutno sada, govorim da sada imamo takvu svijest, ali naša svijest se mijenja, naša svijest se razvija. Znači, imamo više razumijevanja, više razumijemo zašto ljudi nešto pomisle, zašto ljudi nešto naprave. Više imamo mogućnost da oprostimo, da otpustimo neke stvari. I kako to radimo, kako radimo na sebi duhovno, ili, mislim, to se događa samo, kroz ovo vrijeme, kroz evoluciju, onda nam se otvara put do tih sposobnosti. Kada otpuštamo to, znači mržnju, zlopamtilo, zamjeranje, veće su šanse da možemo to ostvariti. Znači, jedan od razloga je taj strah, drugi od razloga je to što imamo te zamjeranje i tako to. I ima još nekoliko razloga zašto to kao nije toliko rasprostranjeno. Ljudi ne vjeruju da je to moguće. Kada bi, znači, zato je to jako rijetko, jer to nisu nikada vidjeli u živo. Ili ako su vidjeli, ako su čak i vidjeli, nisu to povjerovali. Rekli su, ne, to nije moguće. Ja sam vidio neke slučajeve gdje, znači, pokaže se čovjeku, pogledaj moguće, pogledaj što mogu napraviti. Ne, pa ja to ne vjerujem. Ali pogledaj, nema žica, nema magneta, nema, ja mogu maknuti ovaj predmet, ali ja to opet ne, ja to ne mogu vjerovati. Zato imamo jednu sliku, jako dobro, samo malo da vidim, ne znam jesam je stavio ili ne, čini se da nisam, ali nema veze, znam kako ide. Imamo jednu sliku koja kaže, onaj tko vjeruje, ne treba mu niti jedan dokaz, a onaj tko ne vjeruje, nijedan dokaz mu neće biti dovoljno dobar. Znači, to je u životu i za neke druge stvari, ne samo za telekinezu. Onaj tko ne vjeruje, nijedan dokaz mu neće biti dovoljno dobar. On je vidio, pred njim su to radili, on je rekao, pa ja to ne mogu vjerovati. Znate, to je jako zanimljivo. To su neke duboke stvari, to je nešto što vjerujemo čitav život. Zašto, još jedan razlog zašto to ne možemo, jer ljudi bi poludili. Zamislite da ste s nekim na kavi i da se ta osoba digne i da prođe kroz zid. Pa ljudi bi poludili, završili bi ludnici. Šta sam ja to vidio, šta je ovo, šta se sad meni događa u mojoj glavi. Znači, srušio bi mi se njihov svijet. Nedavno sam bio na tečaju DMK3, u teta isciljivanju. Jedan moćan tečaj, napredan tečaj. I tamo se rade neke od ovih stvari, radi se to, znači, reprogramiranje, znači, kako cijeli život vjerujemo nešto. Kako da ja sad povjerujem da je moguće misliti predmete sa svojim mislima, ako ja cijeli život vjerujem da to nije, ako su moji preci vjerovali da nije to moguće, da je to nemoguće. Ako kolektivna svijest, grad, država, svijet u kojem ja živim, vjeruje da to nije moguće. Tako da trebamo se očistiti od tih vjerovanja, to nije moguće. Trebamo se očistiti od tih vjerovanja. Imamo evo isto tu komentar, crkva je tvrdila da je zemlja ploča, a Giordano Bruno da je lopta pa ga spališe. Pa da, bojimo se reći da je to moguće, čak ako osjećamo, ako u našim dušama osjećamo da bi ovo moglo biti moguće, bojimo se to reći, bojimo se pričati o tome. Što će nam netko napraviti? Kako ja, znači, slušajte me, ovo je jako opasno. Ne želim sad još više, ali opasno je. Ako se sjećate ako ste čitali knjigu Razgovori s Bogom, na početku prve knjige kaže kako dok dođe osoba sa nekom drugačijom idejom, dok to govori, dok ljudi to ne mogu prihvatiti, ljudi se drže onog što znaju i misle da su nepametni i da je to. Kako može zemlja biti okrugla? Pa šta pričaš ti? Kako mogu ljudi letiti u avionima? Sve što je teže od zemlje, od zraka, pardon, pada. Šta vi mislite, braća Wright, da ćete izmisliti avion? Pa to je nemoguće. Kako ljudi mogu komunicirati bez pošte, bez da se vide, s mobitelom, pa kakve mobitele, kakav telefon? Kako ljudi mogu ići na mjesec? Ljudi su puno puta pogriješili u prošlosti, rekli su nešto što nije istina. Možda je to bilo istina za ono vrijeme u kojem su oni živjeli, ali to nije istina 5 godina kasnije, ili 10 godina kasnije, ili 50 godina kasnije.
Znate da su prije 50 godina rekli da u svijetu možda postoji tržište za 5 kompjutera. Možda 5 računala treba u cijelom svijetu. A nekih 10 godina kasnije, 15 godina kasnije su rekli zašto bi svaki dom, svako kućanstvo imalo svoje osobno računalo, pa to nema smisla. Zašto bi svako kućanstvo imalo svoje osobno računalo? To je samo za neke velike tvrtke. A sada svako kućanstvo ima 5 računala. Ako računamo, znači računalo kompjuter ili laptop ili mobitel, smartfonovi ili laptop sam već rekao, iPad, ima puno toga, tablet. Znači svako kućanstvo ima mnogo računala danas. Nešto što je istina danas, ili što je danas kao istinito, to sutra tako ne treba biti. Ako danas netko tvrdi da je nemoguće pomaknuti predmet, da to nitko ne radi, da je to čudno, tko zna šta će biti za 5 godina? Evo, imam ovdje pitanje, kako neki ljudi mogu predvidjeti budućnost? Pa to je jako zanimljivo. Znači, oni se povežu sa izvorom i samo očitaju informaciju. Zapravo, budućnost, prošlost i sadašnjost, to je sve jedna točka. To se sve događa istovremeno, sada. Oni dođu na to mjesto u sebi gdje se to sve događa istovremeno i onda mogu vidjeti budućnost. Znači, po meni, ja bih možda mogao klasificirati ove sposobnosti na dvije vrste. Jedna su te intuitivne sposobnosti, to predviđenje budućnosti, vidovitost, telepatija, osjetiš da nešto nije u redu, da će se nešto dogoditi, šesto čulo, osjetiš neku osobu, ona nešto nije u redu s njom, ona je negativna. A druga vrsta je, znači, te psihičke sposobnosti, psihokineza, utjecanje na ovaj svijet, na ovu stvarnost. Znači, telekineza, pirokineza, aerokineza, sve to, znači, to je ta druga vrsta, kada utječemo na ovaj fizički svijet, ajmo to tako reći. Evo, imam ovdje komentar da nešto u vezi crkve, svi te uče pogrešno, crkva, škola, roditelja, nije. Da, strah, imamo, mnogi od nas u Srbiji imaju od te crkve taj strah, znate. Ako to radiš, to ima nekakve veze sa vragom, to je zlo, to je sotonski. Kakve su to sposobnosti? Pa to je od Sotone. To nam govori crkva, pazite vi to. A Isus nam je rekao da je to normalno, još nam je dao dozvolu da to radimo. Pa tko je tu lud? Ajde, molim vas, tko je tu lud? Znači, Isus je došao, radio je sva ta čuda koja je radio i rekao je, svi možete raditi isto ovo što ja radim, a i više od toga, ako vjerujete, ako imate vjeru u Oca, u Boga. Jer On sve može. Kroz Boga mi možemo to sve raditi. On nam daje te sve sposobnosti. Znači, Isus je došao ovdje, pokazao nam te sve sposobnosti. Dobro, On je došao zbog puno drugih razloga, ali zbog toga isto. I rekao nam da mi svi to sve možemo raditi. Dao nam je dozvolu za to, radite to, možete to. I onda crkva govori da je to sotonske, da se to ne smije. Pa kako su to gluposti? Pa to je strašno, eto, strašno. Ali dobro, ajmo dalje sad malo od toga. Samo sam htio reći da imamo isto te neke strahove i uvjerenja iz crkve, da se to ne smije raditi, što je potpuno krivo. To je naše pravo da mi to radimo, znate. A zašto? Jer mi to možemo. Isto kao što je naše pravo da hodamo, jer možemo hodati, možemo disati, možemo jesti, možemo plivati, možemo govoriti. Naše pravo je da radimo, da imamo ove sposobnosti, tjelesne, životne sposobnosti, da to tako kažem, ali ovo nije ništa drugačije, znate. Ovo nije ništa drugačije. I sad ima, znači, kada o ovome pričamo, ima nešto naprednije od ovog svega. To je, po meni bi to bila sposobnost da promijenimo svoju stvarnost, kao što su neki duhovni učitelji radili, kao što neke rade dan danas. Znači, možemo promijeniti svoju stvarnost. Možemo zatvoriti oči, zamisliti neki predmet, otvoriti oči, taj predmet se stvori ovdje ispred nas. Otkud se stvori, kako se stvori, ne znam kako ni otkud, ali zamislite malo, mi to već radimo.
Jeste možda čuli nekad za zakon privlačnosti? Pretpostavljam da ste čuli. Znači, mi to već radimo, zamislimo neki predmet ili neku osobu ili neki događaj i kroz sljedećih par sati ili par dana, to se dogodi, mi to privučimo, to nam dođe u život, stvori se ispred nas kroz neke kanale. A kada, znači, kada radimo na sebi, kada smo svjesni, kada se otklonimo ove blokade i ograničenja, onda to možemo napraviti odmah. Znači, ista stvar je kao sa zakonom privlačnosti, samo što nema vremenske odgode. Samo što nema tog vremenskog razmaka. Dok ja zamislim čokoladu, pa mi sutra netko pokloni, ili ja zamislim čokoladu, odmah se stvori ovdje ispred mene. Možemo to i tako napraviti. Neki ljudi su uspjeli to napraviti u dubokim teta valovima. U teta iscjeljivanju se govori o tome isto. Ako nešto možemo zamisliti, da se to se zove u teta iscjeljivanju trenutačna manifestacija. Da trenutačno manifestiramo nešto. Stvorimo nešto. Znate, meni se to dogodilo nekoliko puta isto. Neke sitnice, ali nema veze. Ostao sam onako začuđen, pa kako je ovo moguće? Kako sam ja sad ovo mogao napraviti? Šta, je li to tu bilo prije ili nije? Je li se ovo sad stvorilo ovdje? Bio sam u čudu, znate, ali kako se to događalo kroz neka 2-3 tjedna jako često, onda sam vidio da to nije nikakva slučajnost. I prije isto, kako sam eksperimentirao sa svim ovime, sa svim tim sposobnostima i dan danas isto ih vježbam i proučavam i puno toga mi se dogodilo. Ne znam što bi sad mogao izdvojiti. Utjecao sam na svijet izvan sebe. Na računalo, na mobitel, na semafor. Promijenio sam stvarnost. Još neke druge stvari sam radio, znate. A to je, vjerojatno je to, znači, misao, energija, snaga volje, snaga namjere, osjećaj. Dok se skoncentriramo, dok svoju volju i energiju usmjerimo na nešto, znači mi možemo sve, što god da je to bilo, eto, to je znači poanta ovoga što govorim danas, mi možemo sve. Ako nemamo blokada, ako se skoncentriramo, ako vjerujemo, to je jako bitno. E sad, nešto jako zanimljivo, sada ćemo pustiti jedan video iz Matrixa. Mnogi od vas to već znate i taj video će mi pomoći da objasnim kako se ovo sve događa. Po toj teoriji, znači, o kojoj ću sada govoriti, najnormalnije je da se događa sve ovo što se događa. Evo, sada ću vam pustiti taj video odmah, da vidimo. Pripremite se. Ako ste ga već vidjeli sigurno, pogotovo ako ste gledali Matrix. Try to realize the truth. What truth? There is no spoon. There is no spoon? Then you'll see that it is not the spoon that bends, it is only yourself. The Oracle will see you now. Evo ga, zanimljiv video, znate. Meni isto trebalo neko vrijeme da ga shvatim. Pa šta vam priča, kako nema žlice? Ali sam ga shvatio. Mentalno, ono, teoretski spoznao sam ga, a iskustveno nisam ga još do kraja spoznao. Ali to će isto dogoditi kada ću spoznati da se ovo privid. Znači, što više mi uviđamo to, da ništa od ovog nije stvarno, da je sva ovo iluzija, to mi imamo veću moć. Znate, više imamo moći, energije da nešto promijenimo, da utječemo na svoju stvarnost, da postanemo majstori svoje stvarnosti.
ako mi mislimo da je ovo sve stvarno, da su naši problemi stvarni, da su naši strahovi stvarni, da oni uistinu postoje, kako ćemo ih mi onda pobijediti? Ako su oni stvarni, kako ćemo se mi onda boriti protiv njih? Dok mi vidimo da je to sve iluzija stvorena ovdje u našoj glavi, onda znamo da ili smo mi ti koji to možemo promijeniti. Eto, pa tako isto i s ovim sposobnostima, znate. Evo nešto, na primjer, jako očito. Slušajte me sad. Rekao je da nemoj savijati žlicu, to je nemoguće. I upravo je. Ne možeš savinuti žlicu, to je nemoguće. Isto kao što ne možeš prolaziti kroz zidove, to je isto nemoguće. Ja imam fizičko tijelo, čvrsto, kruto, naravno. I ovaj zid ovdje je isto jako čvrsti, krut i to je materijalan. Kako vam mogu prolaziti? Ne mogu, to je nemoguće. Ali šta ako ja vjerujem da je moje tijelo energija, da nije kruta materija, nego da je energija. I ovaj zid isto tako da je energija. Energija može prolaziti kroz energiju. U tom slučaju ja mogu prolaziti kroz zidove. Ako se tako postavim stvari ovdje u glavi, znate. Ako to vjerujem, onda to mogu. O tome je Isus govorio, znate. Isto, znači... I o tome se govori u ovoj knjizi Prividi. Ako vjerujete da je voda za vas kruta, vi možete hodati po njoj. Ako je voda za vas tekuća, onda ćete pasti kroz nju. Imam komentar, evo, ajde da vidimo. E, pa ja bi isto to radio da vidim, a morat ću počekati još malo dok poradim na sebi, dok maknem sve te strahove koje imam, ograničenja, blokade. Ja znam da će se to dogoditi, ja znam da ću to maknuti, ja znam da ću ja u nekoj od narednih emisija, da, to će biti dobro. Da ću ja moći izvoditi sve te ove stvari, sve ove stvari da ću moći raditi, samo što još trebam pripremiti za to. To je moje obećanje vama, ja znam da ću ja to raditi, sve ovo. U ovom životu, pripremao sam se mnogo života za ovo sad, ja znam da je samo pitanje vremena. 8 godina se već bavim sa tim, proučavam to i nisam odustao, neću odustati, idem dalje. Znam da mogu sve. Uglavnom, to je jako zanimljivo, znači dok se mi uvjerimo da je nešto, na primjer, zrak. Ako vi vjerujete da stol, da on samo zrak, vi možete proći rukom kroz njega. To rade hipnoterapeuti, to jest hipnotizeri, pardon. Oni to rade. Vi stavite ruku na zid i oni vas uvjere da ste vi stavili ruku na ljepljivi zid, da vam se ruka zalijepila i vi ne možete maknuti. Vi ne možete maknuti ruku. Jer za vas je onda to stvarnost, znate. Ne postoji stvarnost kao neka konačna istina. Postoji samo onako kako mi vidimo. Ako ja vidim ovaj zid da je tvrd, ja ne mogu proći kroz njega. Ako ja si zamislim da ovo nije zid, da je ovo zrak, onda ja mogu proći kroz njega. Ti hipnotizeri jako puno toga rade, znate. Vi možete primiti, oni vam daju, evo, na primjer ova čaša ovdje. Hipnotizer vam kaže da je ovo komad vrućeg ugljena. I stavljamo vam ovako na ruku. I drugi dan ćete imati opekotinu na tom mjestu. Jer u vašoj stvarnosti, vama je, znači, vrući ugljen su stavili na ruku, a ne čašu. Jel me razumijete? Znači, ova čaša nije ova čaša, ona može biti za mene što god ja želim da ona bude za mene. Ona za mene može biti lakša od zraka, pa može levitirati, šta ja znam. Ako ja to stvarno vjerujem. Ali radi se o tome da se očistimo ta vjerovanja. Da se čistimo to zamjeranje, ljutnju, strahove iz prošlih života. Teta isciljivanje je jako dobra tehnika za to. Jako dobra. Zato ja nju tako puno koristim i hvalim. Jer znam da će mi pomoći da očistim blokade, da mogu ono što želim. Da mogu da letim tu po zgradama. Znači, bitno je da se počistimo te blokade, da možemo vjerovati ono što želimo vjerovati, onda možemo to izvesti. Evo opet kažem, Isus je to govorio. Ako vjeruješ, moguće ti je da pomakneš ovu tu planinu. Ako vjeruješ, možeš to napraviti. Tolika je snaga vjere, znate.
Ništa nije određeno, ništa nije konačno za nas. Aha, to je tako gotovo. Ja sam ovdje u ovom tijelu, to je tako gotovo. E sad, još jedna zanimljiva stvar. Što se tiče ovoga svega. Ako možemo te sve stvari, znači letjeti, ako možemo zapaliti komad papira sa mislima, ako možemo svašto nešto, onda možemo napraviti doslovno sve. Onda možemo iscijeliti sebe od bilo koje bolesti, onda možemo imati puno novaca ako to želimo. Možemo biti bogati, uspješni. Možemo voljeti druge i biti voljeni do drugih. Možemo uspjeti što god želimo u životu. Pomoći drugima, ostvariti sebe. Iscijeliti sebe, iscijeliti druge, napraviti promjene u ovom svijetu. Pa šta je to onda za nas? Pa to je onda za nas ništa. Ljudi su jedna jako napredna vrsta koja može doslovno sve. Nekada to tako ne izgleda, nekada izgleda da smo kruti, da smo nazadni, da smo zli, da smo glupi, da svašta radimo svakakve gluposti na ovom svijetu. Ali prava istina je nešto drugačije, a ono što se krije u nama, u našim dušama, to je takav potencijal da napravimo ono što želimo napraviti, to su čuda, to su ogromne stvari. Tako da, kada malo krenete ovim putovima, znači da razvijete sve, da svoj potencijal, onda ćete se začuditi što ćete napraviti. Vjerujte mi, znači, najveći problem će vam biti ako se uputite na ovo, strah od uspjeha. Ja sam često puta vježbao telekinezu i kada je došlo da će se nešto dogoditi, da će se taj element pomaknuti, ja sam se tako bojao, šta ako se stvarno pomakne? Šta ako ja stvarno uspijem da imam tu sposobnost telekineze? To je veliki strah zbog onoga što sam govorio. Šta će biti sa mnom, sa drugima, s prijateljima, hoće li me drugi napustiti, hoću li ja nekog povrijediti i ubiti, hoću li eksperimentirati na meni, odmah čuda svakako. Znate, svi mi imamo iz prošlih života traume, kada smo te moći zloupotrebljavali ili kada smo nešto krivo napravili s tim, onda se odmah toga sjetimo. Odmah se toga sjetimo, dok krenemo ovim putem, dok krenemo razvijati telekinezu ili telepatiju, odmah se sjetimo kada smo u prošlom životu zeznuli stvari. Kada smo napravili nešto pogrešno, neke traume se sjetimo. I onda moramo to čistiti. Na tome raditi. Kako bi mogli osloboditi ove sposobnosti. Isto kao u ovom životu. Ako, na primjer, želite, na primjer, ne znam, imate ljubav ili novac, ili odmah ćete se sjetiti nešto što je pošlo po krivu. Bili ste prevareni, ostavljeni, bili ste povrijeđeni u ljubavi. Nećete se sjetiti onih lijepih trenutaka koji ste imali sa svojim partnerom ili partnerima, nego se odmah sjetite ovih ovo je tragedija, drama, ajme meni šta se sve dogodilo. Nekako smo tako isprogramirani da nam odmah prvo na pamet dođe ono loše. Ali nema veze, to se može počistiti. To sve počistimo kroz teta isciljivanje, naravno, ili kroz neku drugu tehniku. I onda nam je lakše, znači, opet naći ljubav ili opet pomicati predmete, mislimo, što god želimo. Jako zanimljivo. Jako zanimljivo. Ja znam da ću se u budućnosti specijalizirati za to. Da radim s tim ljudima, da pomažem tim ljudima, da oslobode svoje sposobnosti. Ako znate nekog da može nešto od ovih stvari, nek mi se slobodno javi da maknemo neke blokade, pa da može još više, još bolje. Da maknemo te neke strahove, znate. Ja znam da je to moguće kroz teta isciljivanje. Ove sposobnosti mogu jačati, mogu rasti, nema granice, znate. Možda mislite da je najviše što možemo pomaknemo neki komadić papira ili olovku, to je tek početak onoga što mi uistinu možemo. To je tek početak i ja to znam, ja to osjećam. Samo malo razmislite o tome. Ako možemo pomaknuti sa mislima komadić papira, onda možemo pomaknuti i olovku, onda možemo pomaknuti možda neke manje predmete, možda čašu, šalicu, možda knjige. Ako to možemo, onda možemo i neke veće predmete, stolice, ljude, sebe, možemo aute pomicati nakon nekog vremena. Znači, sve počinje od tog malog komadića papira. Ako to možemo, onda možemo sve, zašto bi bila negdje granica? Granica je samo ovdje u našoj glavi, što smo mi povjerovali da je istina i da nije istina. I planine, da, doslovno planine. Sve moguće. Doslovno je sve moguće.
Tako da ja vjerujem da ću se ja za to u budućnosti specijalizirati, da ću raditi s tim ljudima. Otvoriti ću neki centar, neki institut za razvijanje toga. Da ne kao školu. Znate ono kako ima u X-menima, onaj profesor X, kako ima onu veliku zgradu i tamo su njegovi učenici koji... E tako ću ja isto nešto napraviti, znate, u budućnosti. Ja to znam. To je 100%. Napraviti ću neku instituciju ili organizaciju ili nešto gdje će se to razvijati, gdje će dolaziti ljudi, družiti se ljudi, skupa vježbati svoje sposobnosti, učiti nove sposobnosti, to je sve moguće. Puno toga je moguće, znate. Tako da, eto, ako imate nekih pitanja, možete slobodno pitati. Sada kako se bližimo kraju ove emisije, ja ću među vremenu najaviti neke stvari koje imamo ovdje u 6. mjesecu i u 7. mjesecu. Krajem 6. mjeseca držim opet napredni DNK tečaj. Ako ste već bili na osnovnom tečaju, ako želite proširiti svoje znanje iz tehnike teta isciljivanja, možete se prijaviti na napredni tečaj, to je u Zagrebu. To je znači zadnji vikend u 6. mjesecu. I imamo onda u 7. mjesecu, prvi vikend u 7. mjesecu, imamo osnovni DNK tečaj. Ako još niste bili, ako nemate nikakve veze sa tehnikom teta isciljivanja, ako niste bili ni na jednom tečaju, a želite početi, zanima vas, to je to, osnovni tečaj. I zato ovdje, znači prvi vikend u 7. mjesecu, 4.7. do 6.7. Sve ostale informacije za oba dva tečaja imate i kod mene na Facebooku i na mojoj web stranici, koju ću uskoro ovdje ostaviti, da možete pročitati i vidjeti. Tako da, to je bilo to što se tiče objava i obavijesti. Sada ću još ostaviti svoj kontakt ovdje pri kraju, pa me možete dodati na Facebook ako želite, možete pogledati malo na YouTube o čemu još ja to pričam, govorim. Inače su malo drugačije teme, ovo danas je bilo ekstra, ono posebno. O tome sam baš htio pričati dulje vremena i drago mi je da jesam. Jer to je ono što me zanima, to je ono zašto sam ja ovdje, to je ono što me potiče moja specijal, da, ovo je specijalna emisija. To je neka moja motivacija, to mi je razlog da radim sve što radim, ono. Jer vidim, imam viziju tu sebe i svoje budućnosti, kako ću izvoditi te stvari i kako ću učiti druge. Imali smo na početku pitanje da li je mene Vajana prokopala. Da malo objasnim, znači, nedavno je Vajana Stajbel, osnivateljica teta isciljivanja, držala svoje seminare ovdje u Zagrebu, učiteljske tečajeve, i između drugih isto, ja sam isto bio tamo na, malo me radila je na meni, na nekim mojim strahovima i tako to, ja sam mu rekao da ja znam, ja znam zašto sam ja ovdje. Ja sam dobio vizu kako ja držim tečaj, u budućnosti kako ja letim, ali drugi ljudi isto lete. Kako učim druge kako letjeti, to je samo jedna od sposobnosti koje ću učiti druge ljude. I zato sam i ja ovdje, pa mi je tako malo vena ono, pred publikom radila ovaj tretman, micala neke strahove, micala neke blokade koje sam imao. To je bilo jako zanimljivo, jako dobro iskustvo, oslobodilo me iskustvo. Sve mi je pokazalo da je to, da je to istina, da je to ono što će se dogoditi. Poslije toga su mi dolazili ljudi, daj mi svoju vizitku, ja želim doći kod tebe na tečaj. Ja nisam imao pojma da će se to sve izdogađati. Znate, kad kažete da sebi, svojim snovima, svemir vas podržava. Uvijek i na sve načine. Kada kažete da za sebe, za svoje želje, za svoje snove, kada idete za onim što želite, koliko god to bilo nemoguće ili teško, meni je isto bilo teško ići za onim što želim, ali sam, imam jaku želju i onda mi nije problem. S puno toga sam se suočio, još se malo suočavam. Zamislite da pričate o ovome nekome. Šta ti pričaš, kako ti možeš nešto utjecati sa svojim mislima da nešto napraviš, pa šta pričaš ti? Meni nije bilo jednostavno, ali ja sam znao da je to moguće, još uvijek znam, iskusio sam to. Tako sam došao ovdje gdje sam danas. Kada sam slijedio svoje snove, bez obzira koliko su se činili na nemogućim. Bez obzira koliko je to izgledalo kao da je to nemoguće, da to nitko drugi ne radi, pa šta ti je, pa svi drugi su sumnjali. Ljudi su me ismijavali. Ali danas je to promijenilo.
jer su drugi vidjeli koliko sam ja ozbiljan i koliko sam uporan da ostvarim ono što želim ostvariti. I ta faza je prošla. Ta faza je prošla kada su me drugi ismijavali, kada su drugi mislili da pričam gluposti, da je to sve nerealno, jer sam im dokazao i njima i sebi da je moguće ono što želim. Da sam to već ostvario. Sada idem dalje i imam neke druge snove i ciljeve, nade. Sada kada im to spomenem, više ne kažu, više me ne ismijavaju, više ne kažu da je to nemoguće. Jer su vidjeli da sam ostvario ono što sam rekao da ću ostvariti i više me ne ismijavaju. Kada su prvi put, imam ovdje zapisano, znači rekli su kao to nije moguće, daj budi realan, daj se malo u zemlji, šta ti pričaš, to sam sve zapisao. Kada sam ostvario svoj prvi cilj, to je bilo da radim ono što volim i da imam novac od toga. I sada im kažem ovako, kažem im, znate šta, ja ću u budućnosti letjeti, ja ću učiti druge ljude da lete. Ako imaš nešto smiješno reći za ovo ili da mi smiješ slobodno, ja ću to zapamtiti ili zapisati, daj mi molim te reci mi nešto, ponizi me, ne, ali molim te. Daj mi da to zapišem i da onda to mogu isto tako isprintati, napraviti, objaviti kada ostvarim i taj cilj isto. Eto, to je meni super motivacija, taj pozitivan inat. Reci da je nemoguće, budi negativan, reci da je nemoguće, ja ću to sve zapisati. I onda se vidimo nakon nekog vremena. Imam to sve zapisano. Dobro, to je bilo to što se tiče današnje emisije, današnje teme. Mislim da smo obuhvatili dobar dio. Ako nismo nešto obuhvatili, tko zna, možda neki drugi put ponovim ovu emisiju, možda ću opet govoriti o ovim stvarima, kada ću imati više iskustva, kada se nešto dogodi, kada još malo očistim te neke svoje strahove i onda počnem se tako malo igrati sa svojom stvarnošću. Jako se veselim tome i jako me to zanima. To je nešto što mi je najvažnije u životu od svega. I zbog čega sam i ja ovdje. Jako mi je drago dok nađem sebi slične, dok drugi isto to zanima. Ono, drago mi je zbog toga što mogu pričati, što mogu vježbati s drugima te stvari. Vježbao sam jedan po dva puta telekinezu s drugima. Vježbao sam puno puta telepatiju s drugima. Sa prijateljima, prijateljicama, telepatiju sam. No, to je baš zabavno, vježbajte to ako želite. Ako ne znate kako, pitajte me, budem vam dao savjet. Jako je zabavno i možete se igrati, možete se smijati. Ono, pošaljite im pitanje na Facebook, na mail, pa ću vam objasniti sve te korake kako se to može raditi. Dobro, ljudi moji, hvala vam što ste bili ovdje danas, što smo se družili, što ste bili zainteresirani za ono što imam reći, puno mi to znači. Budite mi pozdravljeni, vidimo se za tjedan dana u utorak sa nekom drugom temom, novom vrućom temom. To je bilo sve od mene za danas. Želim vam laku noć i naravno sad moram pustiti još jedan video ovdje na kraju. I samo malo da ga nađem. I to je to. Samo malo da ga pronađem. Nadam se da ste puno toga spoznali, da ste bar malo povjerovali. Ili da sad više vjerujete da je moguće ono o čemu sam govorio, da je to normalno, da toga ima sve više i više danas. Ja znam da je to tako. Evo ga. Pozdrav svima, bok! I know you're out there. I can feel you now. I know that you're afraid. You're afraid of us. You're afraid of change. I don't know the future. I didn't come here to tell you how this is going to end. I came here to tell you how it's going to begin. I'm going to hang up this phone, and then I'm going to show these people what you don't want them to see. I'm going to show them a world without you. A world without rules and controls, without borders or boundaries. A world
where anything is possible. Where we go from there is a choice I leave to you.